Dobrodošli na kanal gdje mudrost postaje snaga, gdje jačamo, a ne ego, i gdje je znanje život. Hvala vam što ste tu. I da ne patetišemo dalje, lupi like, zaprati kanal, a sada slijedi ono zbog čega si tu. Postoji jedna stvar koju ljudi gotovo nikada ne primijete. Kada se neka osoba vrati u vaše misli nakon mnogo godina, vrlo često se ne vraća u periodu kada ste zauzeti i zadovoljni životom. Vraća se onda kada prolazite kroz promjenu, kada ste umorni, kada preispitujete sebe, kada osjećate da se nešto u vašem životu mijenja. I upravo tu počinje jedna od najvećih tajni ljudskog uma. Mozak ne pretražuje prošlost nasumično. On pretražuje prošlost kada traži odgovore za sadašnjost. Zato čovjek koji prolazi kroz težak period često počne razmišljati o ljudima iz davnih vremena. Nije stvar u tome da mu oni nedostaju. Stvar je u tome da mozak pokušava pronaći poznate obrazce, poznate emocije i poznate lekcije koje bi mu mogle pomoći da razumije ono što trenutno proživljava. Zamislite čovjeka koji se nalazi na velikoj životnoj raskrsnici. Možda razmišlja o promjeni posla. Možda prolazi kroz krizu u braku. Možda osjeća da mu život više nije onakav kakav je nekada bio. I upravo tada, bez upozorenja, sjeti se osobe iz prošlosti. Na prvi pogled to nema nikakvog smisla. Ali kada pogledamo dublje, često otkrivamo da ta osoba predstavlja određeni dio njegove životne priče. Možda ga podsjeća na hrabrost koju je nekada imao. Možda ga podsjeća na vrijeme kada je više vjerovao sebi. Možda ga podsjeća na odluku koju nikada nije donio. I upravo zato se prošlost vraća onda kada sadašnjost postane nejasna. Carl Jung, inače mnogo pametan čovjek, je vjerovao da ljudi koji ostave dubok trag u nama postaju dio naše unutrašnje psihološke strukture. Čak i kada fizički nestanu iz našeg života, oni ostaju prisutni kao simboli. Kada se sjetimo takvih ljudi, mi ne razgovaramo samo sa uspomenom na njih. Mi zapravo razgovaramo sa dijelom sebe koji je vezan za njih. Zato čovjek nekada satima razmišlja o osobi koju nije vidio 20 godina i osjeća emocije koje ne može objasniti. Nije riječ o toj osobi. Riječ je o njemu samom. Riječ je o pitanju koje još uvijek nosi u sebi. Još jedna stvar koju psiholozi, oni pravi, ne ovi novokomponovani, često naglašavaju jeste da ljudi ne pamte druge onakvima kakvi su zaista bili. Pamte ih onakvima kakvima ih je oblikovalo vrijeme. Što više godina prolazi, to više mozak uklanja detalje, a ostavlja osjećaj. Zato se nekada sjećamo nekoga kao gotovo savršene osobe, iako objektivno znamo da nije bio savršen. Mozak nije kamera. Mozak je pripovjedač. On stalno uređuje priču o prošlosti, izbacuje neke dijelove, naglašava druge, dodaje značenje događajima koji su možda tada djelovali sasvim obični. I upravo zbog toga čovjek ponekad osjeća ogromnu nostalgiju prema ljudima koji mu danas vjerovatno ne bi odgovarali. Ne nedostaje mu stvarna osoba. Nedostaje mu priča koju je njegov mozak stvorio oko te osobe. Posebno je zanimljivo kako se sjećamo ljudi koje nikada nismo do kraja razumjeli. Neko vas je napustio bez objašnjenja. Neko je nestao iz vašeg života. Neko vam nikada nije rekao šta zaista misli. Takve osobe ostavljaju mnogo dublji trag nego što ljudi misle. Ljudski mozak voli jasnoću, voli početak, sredinu i kraj. Kada kraj izostane, mozak nastavlja tražiti odgovore godinama. Zato se nekada mnogo češće sjetimo osobe sa kojom nikada nismo dobili zatvaranje priče, nego osobe sa kojom smo proveli mnogo više vremena. Nije problem u količini vremena. Problem je u nedostatku odgovora. Možda ste primijetili da se neke osobe vraćaju u misli baš noću, kada sve utihne, kada nema telefona, razgovora i obaveza. I pitaš se zašto? Pa evo odgovora. Tada se čovjek nađe sam sa svojim mislima i upravo tada mozak otvara ladice koje tokom dana ostaju zatvorene. To je isti razlog zbog kojeg se ljudi sjećaju starih grešaka prije spavanja ili se bude u 3 ujutro sa mislima koje ne prestaju. Noć uklanja distrakcije, a kada distrakcije nestanu, prošlost dobije prostor da govori. Ono što je možda najvažnije razumjeti jeste da prisjećanje nekoga ne znači nužno da ga trebate vratiti u svoj život. Ovo je jedna od najvećih grešaka koje ljudi prave. Pomisle na nekoga i odmah zaključe da je to znak da ga trebaju kontaktirati. Ponekad jeste, ali mnogo češće nije. Ponekad je to samo znak da vaš mozak obrađuje određeni dio vaše priče. Ponekad je to podsjetnik na lekciju koju ste naučili. Ponekad je to dokaz koliko ste se promijenili.
A ponekad je to samo način na koji vas podsjeća da nijedan važan dio vašeg života nije zaista nestao. I možda je upravo tu najdublja istina cijele priče. Ljudi koje nismo vidjeli godinama ne žive više u našoj svakodnevici, ali neki od njih nastavljaju živjeti u našoj unutrašnjoj istoriji. Oni postaju dio načina na koji razumijemo sebe. Dio načina na koji pričamo priču o svom životu. Zato se nekada ne sjećamo njih zbog njih samih. Sjećamo ih se zato što kroz njih pokušavamo razumjeti ko smo bili, ko smo danas i kako smo postali osoba koja upravo sada sjedi i sluša ovaj video. Sigmund Freud, inače osnivač psihoanalize, je imao zanimljivu teoriju koja i danas izaziva rasprave među psiholozima. On je vjerovao da veliki dio našeg života nije vođen svjesnim mislima, nego sadržajem koji se nalazi duboko u podsvijesti. Prema njegovom mišljenju, čovjek često misli da je nešto zaboravio, a zapravo to nikada nije nestalo, samo je potisnuto. Upravo zato je Freud smatrao da se određene osobe iz prošlosti iznenada vraćaju u naše misli, onda kada podsvijest pronađe način da ih ponovo iznese na površinu. Možda je riječ o emociji koju nikada niste do kraja obradili. Možda je riječ o odnosu koji je ostavio više pitanja nego odgovora. Možda je riječ o dijelu života koji nikada niste potpuno prihvatili. U svakom slučaju, Freud bi rekao da osoba koja vam se iznenada pojavila u mislima vjerovatno predstavlja nešto mnogo veće od samog sjećanja. Zanimljivo je da ljudi često vjeruju kako vrijeme liječi sve. Međutim, psihologija pokazuje da vrijeme samo po sebi ne liječi ništa. Vrijeme može udaljiti događaj, može utišati emociju, može zamagliti detalje. Ali ono što nije obrađeno često ostaje aktivno mnogo duže nego što mislimo. Zato se nekada čovjek sjeti osobe nakon 15 godina i osjeti emociju gotovo istog intenziteta kao prvog dana. To ne znači da nije nastavio sa životom. To ne znači da je zaglavljen u prošlosti. To jednostavno znači da određeni dio te priče nikada nije dobio svoje mjesto u njegovom unutrašnjem svijetu. Postoji još jedna stvar koju ljudi rijetko primijete. Neke osobe ne ostaju u našem sjećanju zbog onoga što su uradile. Ostaju zbog onoga što su mogle postati. Čovjek mnogo lakše prihvati ono što se dogodilo nego ono što se moglo dogoditi. Zbog toga često razmišljamo o propuštenim prilikama, o ljudima sa kojima smo mogli provesti život, o prijateljima sa kojima smo mogli ostati bliski, o putevima kojima nikada nismo krenuli. Na prvi pogled izgleda kao da razmišljamo o tim ljudima. Ali duboko u sebi često razmišljamo o mogućnostima koje su nestale zajedno sa njima. Možda ste nekada upoznali osobu sa kojom nikada niste bili u vezi, ali ste osjećali da je nešto moglo nastati. Možda se život jednostavno umiješao, možda ste živjeli u različitim gradovima, možda vrijeme nije bilo pravo, možda niko nije napravio prvi korak. Godinama kasnije, upravo takve osobe znaju iznenada doći u misli. Ne zato što ih još uvijek volimo, nego zato što ljudski prirodno stvara priče o onome što nije završeno. Završene priče imaju kraj. Nezavršene priče imaju beskonačno mnogo mogućih završetaka. I upravo zato ostaju žive toliko dugo. Japanci imaju veoma zanimljiv pogled na ovu pojavu. Oni koriste riječ natsukashi za osjećaj kada vas nešto iz prošlosti ispuni toplinom, nostalgijom i blagom tugom u isto vrijeme. Za njih nostalgija nije bolest niti znak da živite u prošlosti. Naprotiv, to je dokaz da ste živjeli dovoljno duboko da određeni trenuci ostave trag. Japanska kultura ne pokušava pobjeći od nostalgije. Ona je prihvata kao prirodan dio ljudskog iskustva. Kada se sjetite nekoga iz davnih vremena, Japanci ne bi odmah pitali da li vam ta osoba nedostaje. Pitali bi vas šta vam to sjećanje pokušava pokazati o vašem životu danas. To je veoma važno pitanje. Jer možda problem nikada nije bio u toj osobi. Možda je problem u tome što ste se udaljili od dijela sebe kojeg je ta osoba predstavljala. Zamislite čovjeka koji se nekada bavio muzikom, imao velike snove i vjerovao da može promijeniti svijet. 20 godina kasnije radi posao koji ne voli, stalno je umoran i rijetko razmišlja o sebi. Jednog dana iznenada se sjeti starog prijatelja iz tog perioda života. Na prvi pogled izgleda kao da mu nedostaje prijatelj, ali možda mu zapravo nedostaje osoba koja je nekada bio. Što više istražujemo ljudski to više otkrivamo da uspomene nisu samo prozori prema prošlosti, one su ogledala.
Kada se sjetimo nekoga, često istovremeno gledamo i sebe. Zato ista osoba može izazvati potpuno različite emocije u različitim periodima života. Nekada nas ispuni srećom, nekada tugom, nekada zahvalnošću, nekada kajanjem. Osoba se nije promijenila, promijenili smo se mi. A kroz uspomenu sada vidimo drugačije stvari nego ranije. Možda je upravo zato toliko ljudi iznenađeno kada shvati da najčešće ne razmišlja o ljudima koje je najviše voljelo. Razmišlja o ljudima koji su ga najviše promijenili. To nisu uvijek iste osobe. Neki ljudi ostave trag ljubavlju, neki bolom, neki jednom jedinom rečenicom, neki pristvom koje traje kratko, ali ostane zapamćeno cijeli život. I upravo takvi ljudi imaju neobičnu sposobnost da se vraćaju u naše misli onda kada ih najmanje očekujemo. A sada dolazimo do možda najvažnijeg pitanja cijelog videa. Kada vam se neko iz prošlosti iznenada vrati u misli nakon mnogo godina, da li je to samo uspomena? Ili vam pokušava nešto poručiti? To pitanje ćemo otvoriti u sljedećem dijelu, jer odgovor možda nije onakav kakav većina ljudi očekuje. A sada dolazimo do dijela koji je vjerovatno najzanimljiviji od svega. Kada vam se neka osoba iz prošlosti iznenada pojavi u mislima, većina ljudi odmah pretpostavi da je razlog očigledan. Kažu sebi da im ta osoba nedostaje, da još uvijek misle na nju, da je nisu preboljeli. Međutim, ljudski je mnogo složeniji od toga. Nekada osoba koja vam se vrati u misli nema nikakve veze sa sobom. Ona je samo simbol nečega što se trenutno događa u vašem životu. Upravo zato dva čovjeka mogu pomisliti na istu vrstu uspomene iz potpuno različitih razloga. Jedan zato što se osjeća usamljeno, drugi zato što prolazi kroz veliku životnu promjenu. Treći zato što je nesvjesno prepoznao obrazac koji ga podsjeća na prošlost. Psiholozi često govore da ljudski mozak stalno pokušava pronaći smisao. Mi nismo stvoreni da samo živimo događaje. Mi ih pokušavamo razumjeti, pokušavamo ih povezati, pokušavamo od njih napraviti priču. I upravo zato mozak neprestano povezuje prošlost i sadašnjost. Kada se danas suočavate sa nečim važnim, vaš često traži slične situacije iz prošlosti. Ne radi to zato da vas muči. Radi to zato što pokušava pronaći odgovor. Zato čovjek koji prolazi kroz razvod ponekad počne razmišljati o prvoj ljubavi. Zato osoba koja se osjeća izgubljeno može početi razmišljati o prijatelju iz mladosti. Zato neko ko osjeća da je izgubio sebe, može odjednom početi razmišljati o ljudima iz perioda kada je bio sretniji. Postoji i nešto što naučnici nazivaju emocionalnim sidrima. To su ljudi, mjesta ili događaji koji su povezani sa veoma jakim emocijama. Kada danas doživimo sličnu emociju, mozak automatski aktivira staro sjećanje koje nosi isti emocionalni potpis. Zato se nekada čini kao da se osoba iz prošlosti pojavila nijotkuda. U stvarnosti, ona je bila povezana sa osjećajem koji ste upravo doživjeli. Problem je što većina ljudi primijeti osobu, ali ne primijeti emociju koja ju je prizvala. Zamislite da ste cijelog života težili uspjehu. Radili ste, gradili karijeru, stvarali porodicu i pokušavali ostvariti ciljeve koje ste sebi postavili još kao mladi. Jednog dana sjedite sami i razmišljate o životu. Odjednom vam na pamet padne stari prijatelj iz srednje škole. Na prvi pogled, to nema nikakvog smisla. Međutim, možda je upravo taj prijatelj simbol perioda kada ste posljednji put osjećali potpunu slobodu. Možda tada niste imali novac, status ni sigurnost, ali ste imali osjećaj da je cijeli svijet otvoren pred vama. I upravo taj osjećaj vaš mozak danas pokušava pronaći. Što smo stariji, to češće počinjemo gledati unazad. To nije znak slabosti. To je prirodan dio ljudskog života. Mladi ljudi uglavnom razmišljaju o tome šta će biti. Stariji ljudi sve više razmišljaju o tome šta je bilo. Ne zato što žele živjeti u prošlosti, nego zato što pokušavaju razumjeti svoju priču. Pokušavaju povezati početak sa krajem. Pokušavaju shvatiti kako su postali osoba koja su danas. U tom procesu ljudi iz prošlosti postaju veoma važni. Oni su svjedoci naših ranijih verzija. Oni su podsjetnici na snove koje smo imali, odluke koje smo donosili i puteve kojima smo krenuli ili nismo krenuli. Možda je upravo zato jedan od najtežih osjećaja kada shvatimo da više nikada nećemo vidjeti neke ljude. Ne zato što ih još uvijek želimo u svom životu, nego zato što sa njima nestaje jedan dio naše lične istorije.
Nestaje neko ko je poznavao osobu kakva smo nekada bili. Nestaje neko ko je bio prisutan u poglavljima života koja se više nikada neće ponoviti. I upravo zato uspomene na takve ljude nose posebnu težinu. One nisu samo sjećanja na njih. One su sjećanja na nas same. Ali sada dolazimo do možda najvažnije istine cijelog videa. Ljudi koji vam se vraćaju u misli nisu uvijek poziv da se vratite nazad. Ponekad su poziv da krenete naprijed. Ponekad vas podsjećaju koliko ste rasli, koliko ste naučili, koliko ste se promijenili. Ponekad vas podsjećaju da ste preživjeli stvari za koje ste nekada mislili da vas mogu slomiti. I upravo zato neka sjećanja dolaze onda kada su vam najpotrebnija. Ne da vas zarobe u prošlosti, nego da vam pokažu put kroz sadašnjost. I možda je to ono što većina ljudi nikada ne shvati. Kada se sjetite nekoga nakon 10 ili 20 godina, možda se ne radi o toj osobi. Možda se radi o poruci koju vam vaš vlastiti život pokušava poslati. Možda vam govori da zastanete, da pogledate gdje ste sada, da se sjetite ko ste nekada bili. I da se zapitate jedno jednostavno ali moćno pitanje. Da li sam postao osoba koju je ona starija verzija mene željela postati? U sljedećem dijelu ulazimo još dublje u temu i odgovaramo na pitanje koje gotovo svi postave sebi barem jednom. Da li biste trebali kontaktirati osobu koja vam se iznenada vratila u misli nakon mnogo godina, ili je bolje ostaviti prošlost tamo gdje pripada? Šta uraditi kada vam se neka osoba iz prošlosti stalno vraća u misli? Da li je to znak da je trebate kontaktirati? Da li je to znak da između vas još uvijek postoji nešto neriješeno? Ili je možda mudrije ostaviti prošlost tamo gdje jeste? Većina ljudi traži jednostavan odgovor, ali istina je da takav odgovor ne postoji. Međutim, postoji nešto mnogo važnije od samog pitanja da li trebate poslati poruku. Prvo morate razumjeti zašto uopšte želite da je pošaljete. Mnogi ljudi nisu zaljubljeni u osobu iz prošlosti. Zaljubljeni su u ideju o tome šta je ta osoba predstavljala. To je ogromna razlika. Kada prođe 10 ili 20 godina, mozak često popuni praznine. Zaboravi svađe. Zaboravi neslaganja. Zaboravi razloge zbog koji je odnos završio. Ostane samo osjećaj. Ostane samo ono najbolje. I upravo tada nastaje zamka. Čovjek ne čezne za stvarnošću. Čezne za verzijom stvarnosti koju je vrijeme uljepšalo. Zato psiholozi često savjetuju da prije nego što kontaktirate nekoga iz prošlosti, postavite sebi jedno iskreno pitanje. Da li mi nedostaje ta osoba ili nedostaje osjećaj koji povezujem sa njom? To pitanje zvuči jednostavno, ali odgovor na njega može promijeniti sve. Jer nekada čovjek ne želi vratiti osobu. Želi vratiti mladost. Želi vratiti nadu. Želi vratiti vrijeme kada je vjerovao da je život jednostavniji. A nijedna poruka ne može vratiti vrijeme. Postoji još jedna stvar koju ljudi rijetko uzimaju u obzir. Osoba koje se sjećate više ne postoji na način na koji je postojala u vašem sjećanju. Prošlo je 10, 15 ili 20 godina. Ona je živjela svoj život. Mijenjala se. Griješila. Učila. Rasla. Isto kao i vi. Često zamišljamo da ćemo pronaći istu osobu koju pamtimo, ali stvarnost je drugačija. Ljudi se mijenjaju. Nekada toliko da postanu gotovo neprepoznatljivi u odnosu na ono što su bili nekada. I upravo zato mnogi ljudi osjete razočaranje kada nakon mnogo godina ponovo sretnu nekoga iz prošlosti. Ne zato što je druga osoba loša, nego zato što su očekivali uspomenu, a dobili stvarnost. Ali postoji i druga strana priče. Ponekad kontakt sa nekim iz prošlosti zaista donese mir. Ne zato što se odnos obnovi, ne zato što se život vrati unazad, nego zato što čovjek konačno dobije odgovor koji je godinama tražio. Nekada jedna kratka poruka zatvori pitanje koje je bilo otvoreno 20 godina. Nekada jedno iskreno žao mi je oslobodi teret koji je čovjek nosio pola života. Nekada jedno objašnjenje donese više mira nego godine nagađanja. Zato ne postoji univerzalno pravilo. Postoji samo iskrenost prema sebi. Možda je najveća greška očekivati da će druga osoba riješiti nešto što se nalazi unutar vas. Ljudi često vjeruju da će im susret sa nekim iz prošlosti donijeti mir. Ali mir rijetko dolazi s polja. Ako je problem u vama, nijedna osoba ga ne može trajno riješiti. Može vam pomoći da ga razumijete. Može vam dati odgovor. Ali na kraju, svako mora sam zatvoriti svoja poglavlja. Upravo zato neki ljudi dobiju priliku da ponovo vide osobu o kojoj su godinama razmišljali, a ipak osjete prazninu. Shvate da nisu tražili nju. Tražili su dio sebe.
Možda je upravo to najveća lekcija koju nas uče ljudi koje nismo vidjeli godinama. Oni nas podsjećaju da vrijeme prolazi, ali tragovi ostaju. Podsjećaju nas da nijedan važan susret ne nestane potpuno. Svaka osoba koja nas je istinski dotakla ostavi nešto iza sebe. Nekada mudrost, nekada bol, nekada uspomenu, nekada pitanje, ali uvijek ostavi trag. I možda je zato pogrešno pitati zašto razmišljamo o ljudima koje nismo vidjeli godinama. Možda je pravo pitanje šta nam ta sjećanja pokušavaju reći o nama danas. Jer na kraju, kada se sjetite nekoga nakon mnogo godina, vi ne putujete samo prema toj osobi. Putujete kroz vlastiti život. Prolazite kroz svoje stare snove, svoje strahove, svoje odluke i svoje uspjehe. Gledate puteve kojima ste krenuli i one kojima nikada niste. I možda upravo zato takve uspomene imaju toliku snagu. One nas podsjećaju da život nije samo ono što nam se dogodilo. Život je i sve ono što smo osjećali dok nam se događao. Postoji još jedna stvar o kojoj gotovo niko ne razmišlja, a možda je važnija od svega što smo do sada spomenuli. Šta ako se neke osobe ne vraćaju u naše misli zato što su bile najvažnije? Šta ako se vraćaju zato što predstavljaju trenutke u kojima smo donosili odluke koje su promijenile tok našeg života? Kada pogledate unazad, vjerovatno ćete primijetiti da postoje ljudi koji su bili uz vas samo nekoliko mjeseci, a ipak ih pamtite mnogo jasnije od nekih koji su bili prisutni godinama. Razlog za to nije količina vremena. Razlog je uticaj. Neki ljudi se pojave tačno u trenutku kada se vaš život mijenja. Oni postanu dio prekretnice. A mozak veoma dobro pamti prekretnice. Zamislite čovjeka koji se sa 20 godina preselio u drugi grad. Tamo je upoznao nekoliko ljudi, proveo možda samo godinu ili dvije sa njima i nastavio dalje. 30 godina kasnije možda se više ne sjeća stotina detalja iz tog perioda, ali se sjeća tih ljudi. Zašto? Zato što ih njegov mozak ne povezuje samo sa njima samima. Povezuje ih sa trenutkom kada je postao druga osoba. Povezuje ih sa hrabrošću, strahom, neizvjesnošću i odlukama koje su oblikovale ostatak života. I upravo zato se neke osobe vraćaju u naše misli onda kada razmišljamo o sebi, čak i kada toga nismo svjesni. Nešto slično dešava se i kada čovjek prolazi kroz težak period. Tada se često sjeti ljudi koji su ga nekada razumjeli. Nije važno da li su još uvijek dio njegovog života. Nije važno da li bi danas uopšte mogli voditi isti razgovor. Važno je to što je mozak zapamtio osjećaj sigurnosti, prihvaćenosti ili razumijevanja. Kada nam takvi osjećaji nedostaju u sadašnjosti, prirodno počinje tražiti mjesta gdje ih je nekada pronalazio. Zato se nekada iznenada sjetimo osobe koja nas je saslušala u trenutku kada niko drugi nije. Ili prijatelja koji je vjerovao u nas kada ni sami nismo vjerovali. Takvi ljudi ostaju mnogo duže nego što mislimo. Možda je upravo zato pogrešno gledati na uspomene kao na nešto što nas vuče nazad. U mnogim slučajevima one nas zapravo pokušavaju naučiti nečemu. Kada se neka osoba uporno vraća u vaše misli, možda vrijedi postaviti sebi drugačije pitanje. Umjesto da pitate zašto razmišljamo o toj osobi, pitajte šta ta osoba predstavlja. Koji osjećaj se pojavi zajedno sa njom? Koji dio mog života se otvori kada se sjetim tog lica? Koju lekciju sam tada naučio? Šta sam tada izgubio? Šta sam tada pronašao? Tek kada postavite ta pitanja, počinjete razumijevati zašto se određeni ljudi vraćaju, čak i nakon mnogo godina. Jedna od najvećih iluzija ljudskog života jeste vjerovanje da su prošlost i sadašnjost potpuno odvojene. Nisu. Svaka odluka koju ste donijeli, svaki odnos koji ste imali i svaka osoba koju ste upoznali, ostavili su mali trag u načinu na koji danas razmišljate. Većina tih tragova je toliko duboko skrivena da ih ne primjećujete, ali oni su tu. Oni utiču na vaše izbore, vaše strahove, vaše želje i način na koji gledate svijet. Zato uspomene ponekad djeluju toliko snažno. One nas podsjećaju da nismo nastali preko noći. Mi smo zbir hiljada susreta, razgovora, odluka i ljudi koji su prošli kroz naš život. I možda je upravo to razlog zbog kojeg neke osobe nikada potpuno ne zaboravimo. Ne zato što ih još uvijek čekamo. Ne zato što ih još uvijek volimo, nego zato što su postale dio nas. Kao što drvo nosi tragove svake godine kroz svoje godove, tako i čovjek nosi tragove ljudi koji su ga oblikovali. Neke od tih tragova vidimo jasno, neke jedva primjećujemo, ali svi su oni dio iste priče. Kada čovjek to shvati, prestaje se boriti protiv uspomena.
Prestaje postavljati pitanje kako da nekoga zaboravi. Počinje postavljati mnogo mudrije pitanje. Šta mogu naučiti iz toga što ga se još uvijek sjećam, jer možda najveća vrijednost uspomena nije u tome da nas vrate u prošlost. Možda je njihova prava vrijednost u tome što nam pomažu da bolje razumijemo sadašnjost. A kada bolje razumijemo sadašnjost, mnogo lakše gradimo budućnost. I tu dolazimo do možda najdublje misli cijelog videa. Ljudi koje niste vidjeli godinama nisu samo ljudi iz prošlosti. Oni su dijelovi vaše životne priče koji se povremeno vrate da vas podsjete odakle ste krenuli, šta ste prošli i koliko ste se promijenili. Zato se nekada pojave u mislima, baš onda kada vam je najpotrebnije da se sjetite ko ste nekada bili i koliko ste daleko stigli. A čovjek koji razumije svoju prošlost, mnogo lakše razumije i sebe. Postoji još jedan razlog zbog kojeg se neke osobe vraćaju u naše misli mnogo godina nakon što su otišle iz našeg života. Taj razlog nema veze sa njima. Nema veze čak ni sa prošlošću, ima veze sa načinom na koji ljudski mozak pokušava razumjeti prolazak vremena. Što je čovjek stariji, to češće počinje osjećati nešto što psiholozi nazivaju životnom refleksijom. To je prirodan proces tokom kojeg čovjek sve češće pregledava vlastiti život. Pokušava pronaći smisao u događajima koje je prošao i povezuje dijelove svoje priče u jednu cijelinu. Upravo tada ljudi iz prošlosti počinju dobijati novo značenje. Nisu više samo osobe. Postaju orijentiri. Postaju tačke po kojima mjerimo vlastiti život. Kada se sjetite nekoga iz mladosti, vi se zapravo ne vraćate samo toj osobi. Vraćate se vremenu kada ste imali određene snove. Kada se sjetite starog prijatelja, možda se vraćate vremenu kada ste vjerovali da je život jednostavniji. Kada se sjetite nekoga koga ste voljeli, možda se vraćate trenutku kada ste prvi put osjetili koliko ljudsko srce može biti ranjivo. I upravo zato uspomene nekada bole. Ne zato što je osoba nestala, nego zato što nas podsjeća da je nestao i dio života koji je bio povezan s njom. Možda ste primijetili da se ljudi posebno često sjećaju određenih osoba tokom velikih životnih promjena. Kada djeca odrastu, kada se ode u penziju, kada se izgubi neko blizak, kada se promijeni posao, kada zdravlje počne slati upozorenja da vrijeme prolazi. U takvim trenucima čovjek prirodno počinje gledati unazad. Počinje preispitivati puteve kojima je išao. Počinje razmišljati o odlukama koje su ga dovele do mjesta na kojem se danas nalazi. I upravo tada iz dubine sjećanja izlaze ljudi koji su bili prisutni na važnim raskrsnicama njegovog života. Naučnici koji proučavaju pamćenje otkrili su nešto veoma zanimljivo. Kada se prisjećamo prošlosti, mi ne reprodukujemo uspomenu kao video snimak. Mi je svaki put iznova gradimo. Drugim riječima, uspomena nije nešto što stoji netaknuto u našem mozgu. Ona se mijenja svaki put kada joj se vratimo. Zato ista osoba može značiti nešto potpuno drugačije sa 20 godina, sa 40 godina i sa 60 godina. Nije se promijenila samo uspomena. Promijenio se čovjek koji je posmatra. Zbog toga neki ljudi tek mnogo kasnije shvate koliko im je neko značio. Dok je osoba bila prisutna, možda to nisu vidjeli. Možda su bili previše zauzeti životom, previše mladi, previše nesigurni. Ali godine donesu novu perspektivu. Odjednom razumijete razgovore koje tada niste razumjeli. Shvatite savjete koje ste nekada ignorisali. Prepoznate ljubav koju tada niste znali cijeniti. I upravo zato prošlost nekada izgleda mudrija nego što je izgledala dok smo je živjeli. Ali postoji i druga strana. Nekada se ljudi vraćaju u naše misli ne zato što su bili dobri za nas, nego zato što su nas povrijedili. To je dio ljudske prirode koji mnogi ne vole priznati. Mozak mnogo duže pamti emocionalnu bol nego obične događaje. To je mehanizam preživljavanja. Tokom 1000 godina bilo je važnije zapamtiti ono što nas je povrijedilo, nego ono što nas je usrećilo. Zato se čovjek nekada mnogo jasnije sjeća izdaje nego 100 lijepih dana koji su joj prethodili. I upravo zato neke osobe ostanu prisutne u našem umu mnogo duže nego što bismo željeli. Međutim, najzanimljivije je to što vrijeme često promijeni i naš odnos prema boli. Ono što je nekada bila rana, godinama kasnije postane lekcija. Ono što je nekada bilo razočaranje, postane iskustvo koje nas je učinilo mudrijima. I zato se nekih ljudi sjećamo sa manje ljutnje nego prije. Ne zato što su oni postali bolji, nego zato što smo mi postali drugačiji.
Vrijeme ne mijenja samo uspomene. Vrijeme mijenja i osobu koja ih nosi. Možda je upravo zato jedan od znakova unutrašnje zrelosti trenutak kada se možete sjetiti nekoga iz prošlosti bez potrebe da ga vratite. Bez potrebe da promijenite ono što se dogodilo. Bez potrebe da vodite stare razgovore u svojoj glavi. Samo ga se sjetite. Priznate da je bio dio vašeg puta i nastavite dalje. To ne znači da vam nije bio važan. Naprotiv, to znači da je njegovo mjesto u vašoj priči konačno pronađeno. I možda je to ono što većina ljudi traži cijelog života, ne zaborav. Ljudi misle da žele zaboraviti, ali rijetko je to istina. Većina ne želi zaboraviti. Većina želi mir. Želi moći pogledati unazad bez bola. Želi moći sjetiti se bez kajanja. Želi moći priznati da su određeni ljudi bili važni, a da ih ipak ne mora nositi kao teret. Na kraju, možda se ljudi koje niste vidjeli godinama ne vraćaju u vaše misli zato što traže da ih pronađete. Možda se vraćaju zato što vas podsjećaju na nešto što ne smijete zaboraviti o sebi. Na snove koje ste imali. Na lekcije koje ste naučili. Na hrabrost koju ste jednom pokazali. Na ljubav koju ste jednom osjetili. I možda je upravo u tome njihova prava svrha. Ne da vas vrate u prošlost, nego da vam pomognu da bolje razumijete vlastiti život. Postoji jedna misao koju je teško prihvatiti, ali ona objašnjava mnogo toga kada govorimo o ljudima koji nam se vraćaju u misli nakon mnogo godina. Neke osobe nisu ostale u našem sjećanju zato što su bile najvažnije. Ostale su zato što su se pojavile u trenutku kada smo i sami bili na prekretnici. Kada danas pogledate unazad, vjerovatno ne možete tačno nabrojati sve ljude koje ste upoznali. Ne sjećate se svakog kolege, svakog poznanika ili svakog razgovora, ali sjećate se onih koji su bili prisutni kada se nešto veliko mijenjalo u vašem životu. Sjećate se osobe koja je bila tu kada ste prvi put napustili roditeljski dom. Sjećate se prijatelja koji je bio uz vas kada ste prolazili kroz težak period. Sjećate se nekoga koji je bio dio jednog važnog poglavlja. I upravo zato mozak ne pamti samo ljude. On pamti kontekst u kojem su postojali. Kada čovjek dođe u srednje ili kasnije godine života, počinje primjećivati nešto veoma neobično. Vrijeme više ne prolazi kao nekada. Godine izgledaju kraće. Mjeseci nestaju brže. Ono što je nekada bilo daleka prošlost odjednom djeluje kao jučer. I upravo tada uspomene počinju dobijati novu težinu. Nije više riječ samo o sjećanju. Riječ je o osjećaju prolaznosti. Kada se sjetite nekoga iz prije 20 ili 30 godina, ne suočavate se samo sa tom osobom, suočavate se sa činjenicom da je prošao veliki dio vašeg života. Suočavate se sa prolaskom vremena. A to je nešto što ljudski veoma teško prihvata. Možda upravo zato ljudi nekada osjete tugu kada se sjete nekoga iz prošlosti, čak i kada ta osoba nije bila posebno bliska. Tuga ne dolazi uvijek zbog osobe. Ponekad dolazi zbog vremena koje se više ne može vratiti. Dolazi zbog spoznaje da su određeni trenuci završeni zauvijek. Da su određeni razgovori održani posljednji put, a da tada nismo znali da su posljednji. Da smo posljednji put vidjeli neke ljude, a da nismo bili svjesni da je to kraj jednog poglavlja. Tek mnogo godina kasnije čovjek shvati koliko je života prošlo između tog trenutka i sadašnjeg dana. Postoji jedna stara izreka koja kaže da ne znamo vrijednost trenutka dok ne postane uspomena. Što smo stariji, to više razumijemo koliko je ta rečenica istinita. Dok živimo određeni period života, rijetko shvatamo koliko je poseban. Tek kada prođe, počinjemo razumijevati njegovu vrijednost. Zato se nekada iznenada sjetimo ljudi koje nismo vidjeli godinama. Ne zato što smo ih tražili, nego zato što je naš na trenutak otvorio stari album života i pokazao nam poglavlje koje smo skoro zaboravili. Ipak postoji još nešto što je možda važnije od svega. Ljudi često misle da su uspomene dokaz da su zaglavljeni u prošlosti. Međutim, vrlo često je suprotno. Uspomene su dokaz da smo nastavili dalje. Razmislite o tome. Kada se sjetite nekoga nakon mnogo godina, vi ga danas posmatrate iz potpuno drugačije perspektive. Imate više iskustva, više mudrosti, više razumijevanja. Vidite stvari koje tada niste mogli vidjeti. Upravo zato ista uspomena može nositi potpuno drugačije značenje nego prije 10 ili 20 godina.
Možda se danas sjećate osobe zbog koje ste nekada patili, ali sada više ne osjećate istu bol. Sada razumijete zašto se sve dogodilo. Možda se sjećate nekoga ko vas je razočarao, ali više ne osjećate ljutnju. Umjesto toga, osjećate zahvalnost za lekciju koju ste naučili. To je znak da ste rasli. To je znak da vas prošlost više ne kontroliše. Ona je i dalje dio vas, ali više ne upravlja vašim životom. A možda je upravo to cilj svakog sjećanja. Ne da nas vrati nazad, nego da nam pokaže koliko smo daleko stigli. Jer kada se danas sjetite ljudi koje niste vidjeli godinama, vi ne gledate samo njih. Gledate cijeli put koji ste prošli od tada do danas. Gledate sve pobjede i poraze. Sve strahove koje ste savladali. Sve lekcije koje ste naučili. I možda prvi put jasno vidite koliko ste se promijenili. Na kraju, ljudi koje nismo vidjeli godinama nisu samo uspomene. Oni su tragovi vremena. Oni su dokazi da smo voljeli, vjerovali, griješili, učili i živjeli. I možda zato nikada potpuno ne nestanu. Ne zato što ih nismo pustili, nego zato što su postali dio priče koja se zove naš život. A neke priče, ma koliko stare bile, ostanu sa nama do kraja. Možda se ljudi koje niste vidjeli godinama ne vraćaju u vaše misli zato što ih niste zaboravili. Možda se vraćaju zato što su postali dio vaše priče. Jer život nije sastavljen samo od godina koje su prošle. Život je sastavljen od ljudi koje smo sreli, riječi koje smo zapamtili, ljubavi koje smo osjetili i lekcija koje su nas promijenile. Neki ljudi ostanu samo nekoliko dana, neki nekoliko godina, a neki ostanu zauvijek. Ne u našem životu, nego u nama. Možda ih više nikada nećete vidjeti. Možda nikada nećete čuti njihov glas. Možda nikada nećete saznati gdje su danas. Ali to ne mijenja činjenicu da su ostavili trag. I možda je upravo to najljepša i najtužnija istina o ljudskom životu. Ljudi odlaze. Vrijeme prolazi. Poglavlja se zatvaraju. Ali ono što su probudili u nama često ostane mnogo duže nego što smo ikada očekivali. Zato sljedeći put kada vam se neko iz prošlosti iznenada pojavi u mislima, nemojte odmah pitati, zašto mislim na tu osobu? Pitajte, šta me ovo sjećanje pokušava naučiti o meni? Jer možda vam prošlost ne kuca na vrata da bi vas vratila nazad. Možda kuca da vas podsjeti koliko ste daleko stigli. Ovo je bio kanal Treba da znaš. Mjesto gdje gradiš jači a možda i probudiš neke uspomene upravo ovim videom. Jer ponekad jedna stara uspomena otkrije više o nama nego 1000 novih dana. Zaprati nas.